Jučer smo pitali pomoćnika ministrice Nine Obuljen Koržinek kako to da su gradilišta u Obotskoj i nekadašnjoj Hvarskoj, a danas ulici maestra Đela Jusića imala potrebna dopuštenja konzervatorskog odjela u Dubrovniku, baš kao Ljetnikova Crestić u Sustjepanu, a zatvorena su od strane građevinske inspekcije. Konkretan odgovor je izostao, pa smo potražili reakcije stanara koji već mjesecima apeliraju na institucije da obrate pažnju na ono što im se događa u dvorištima. Pa mislim da je pokušao napraviti jedan damage control, tako da na lijepi način se pokušao izvući, ali mislim da je sasvim jasno da su ga ove dvije gospođe omađijale i da vjerovatno još nije svjestan što je sve potpisao. Pa naravno da on sve zna, ali ne smije reći, ili vjerovatno i on upleten, pa onda bi neko zatražio i njegovu odgovornost, mislim. Jel? Klečak se u neku ruku slaže s gradonačelnikovom izjavom kako se pravilnikom o jednostavnim građevinama zaobilazi upravni odjel za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje. Investitori su zajedno sa projektantima išli, znači, jednom prečicom da su tumačili prostorne planove onako kako je njima odgovaralo. Na kraju je građevinska inspekcija dala svoj pravorijek, znači da su bili u krivu. Zvonimira Šumana iz Obotske ulice pak zanima hoće li u novoj buffer zoni biti sve u skladu sa zakonom. Gospođa Peković i njezin suprug imaju licence. Rade projekte, dakle dva razloga. Ili ne znaju posao ili su korumpirani. Dakle, u oba dva slučaja morali bi se dignuti licence. Gospodin nije odgovorio ništa gospođi Žani Bače, jer vjerojatno je on potpisivo skupa s njome davo suglasnosti. Klečak je kazao kako se navedeni projekti nisu trebali odobravati, s obzirom kako se većinom radi o zaštićenim kulturnim dobrima, a pale su i teške riječi na račun konzervatora. Konzervatori su dali odobrenja na način da su pogodovali privatnim investitorima. U ovim svim slučajevima i ovaj odgovor od dom ministra Trupkovića sasvim je jasno da im se pogodovalo i da Ministarstvo kulture de facto štiti privatne investitore, a ne kulturnu baštinu sukladno zakonu. Za vidjeti ostaje hoće li građevinska inspekcija nastaviti utvrđivati nepravilnosti na kulturnim dobrima na domak stare gradske jezgre, a upitno ostaje bi li se bez apela i pritisaka stanara ikada utvrdile nepravilnosti u radu pojedinaca koji su amenovali danas zaustavljene projekte. Gledajte, ne bi volio komentirati sada uopće taj proces.